Đula Rušinović Sunara lijekove kupuje isključivo u ljekarni, a to kaže savjetuje svima. Nabava preko interneta je tu dakako najugroženija, jer vi zapravo ne znate šta uzimate. Na neviđeno klikom miša lijek bez recepta postoje lako dostupan. Tako se najčešće prodaju krivotvoreni lijekovi. Švercaju ih i u osobnoj prtljazi. Ovo je dio lažnjaka zapljen na carini. Usporedbom originalnih lijekova i oni koji pokušavaju se prikazati kao originalni, lakše prepoznajemo lijek koji je moguće krivotvoren. Na ilegalnom tržištu najviše je krivotvorenih antibiotika, lijekova za potenciju, antidepresiva. Sastav tih lijekova je upitan, a posljedice za zdravlje pogubne. Problem su i reklame u kojima se preuveličavaju svojstva lijekova. Krivotvoreni lijek ne mora nužno biti i sam lijek po sebi. Može primjerice biti i lažno reklamiran kao dodatak prehrani ili kao kozmetički proizvod, što je također vrlo ozbiljna situacija. Legalni distributeri moraju testirati lijek prije nego što on dođe u bolnicu ili ljekarnu. U ovom laboratoriju analiziraju se lijekovi namijenjeni legalnoj prodaji u Hrvatskoj. U Hrvatskoj još nikada nismo imali niti jedan slučaj pojave krivotvorenog lijeka u legalnom distribucijskom lancu. Struka upozorava da kao nacija pijemo previše čarobnih pilula, pa ne čudi što je kupnja krivotvorenih lijekova u porastu, najčešće zato jer su jeftiniji. Veću štetu za zdravlje novčanike od ilegalnih krivotvorina predstavlja velika količina beskorisnih i nepotrebnih farmaceutskih pripravaka danas u primjeni. Mnogi lijekove kupuju u BiH i Srbiji. Struka upozorava da je sustav kontrole u tim zemljama loš, a vrata krivotvorenim lijekovima širom otvorena.